Što sam kupao u posljednja 24 sata u koje sam kriptovalute ulagao? Koje su to novosti iz kripto svijeta? Vi ste u rubrici Kripto u skavu, e, kripto teme, kriptovalute, e, idemo proći sve teme. Spremio sam dosta toga i pozivam vas od srca, ostanite do kraja ovog videa. Biti će dosta tema, biti će dosta toga jako zanimljivo. Pozvat ću vas od srca samo ako još niste, eto puno će mi značiti, jedan jedini like ako date ispod ovog videa. Statistike kažu 70% vas to živcira, to iritira i jednostavno napustite video. Nećete vjerovati zaista, ljudi otvore video o kripto temama i onda ja kažem da mi jedan like puno znači i oni kao da sam stavio mač oko vrata i izađu iz videa. Ali jednostavno, to je tako, idemo za ovih 30% koji će ostati. Respekt, poštovanje, hvala vam, najljepša, taj jedan like puno pomaže onda onaj algoritam zna da vam se taj sadržaj sviđa pa vam više pokazuje i druge autore, druga YouTube videa, moje, svačije, jednostavno YouTube za vas bolje filtrira sadržaj, neće vam nuditi tamo baka prase i nemam pojma kakva videa, nego nudit će vam kripto videa. Meni je nekad izbacivalo onoga što na Tajlandu sa žlicom radi kuću po 5 sati ona videa. Nevjerojatno. Ovaj što smo kupovali, koje su novosti? Prvo ću vam pokazati velike, velike vijesti koje su došle iz leđera. Oni su napravili partnerstvo, znači, sa Tonijem Fadalom. To je čovjek koji je radio iPod, to je čovjek koji je radio za iPhone, to je čovjek koji je radio za velike, velike kompanije i on je za njih kreirao, on je za njih kreirao novi volet Ledger, Stax. velika, velika stvar. Ovo je, Znači, došlo kao grom iz vedra neba, Ledger je izbacio novi novčanik i reći ću vam, znate što, izgleda brutalno, izgleda brutalno, znači, izgleda doslovno kao mobitel, ima ekran, ima sve, jeda će biti vjerojatno malo, malo skuplji, međutim, na njihovoj službenoj stranici, pazite, nemojte klikati na bilo kakve stranice, molim vas, nemojte se zafrgnuti. uglavnom, ovdje kad piš, piše coming soon, kad se otvori Ledger Stacks, Ovaj ima order opcija samo znači još uvijek nije krenuo u prodaju. Međutim izgleda zaista izgleda izgleda predivno. Dizajnerski su to odradili super i to su tempirali pazite točno, to su tempirali točno u vrijeme kad je panika, kad svi povlače sredstva sa, sa velikih mjenjačnica, kad su ljudi zaista shvatili onu rečenicu, nisu vaši ključevi, nije vaš kripto. Tako da evo veliki veliki potez iz leđera. Ako vi još nemate leđer, u opisu ovog videa stavljam službeni link za leđer koji će vas odvesti na službenu stranicu. Mnogi ljudi na Google upišu razno razne adrese, ostanu bez svojih kriptovaluta, nažalost, jer odvede ih ko zna gdje naruče kupe, a proizvodim nikad ne dođe. Što sam kupovao? jučer, zanima vas, ovako, stavio sam nešto nešto sitno, pazi mene nešto sitno, nije baš ni bilo ni sitno uh, u Audius, iz razloga jer je on sada na jednom velikom sniženju što se mene tiče 2022. godina kako je uh, cijelo kripto tržište išlo prema dolje, išao je i Audius, jedan od onih koji su nastradali uh, ni krivi ni dužni i vjerujem, i već sam u nekoliko videa govorio uh, ove godine, zadnjih nekoliko mjeseci da ulažem u ovaj projekt i vjerujem da će on ispisati lijepe, lijepe stvari, lijepe priče sa ove ovdje cijene, pazite on je sad na 16 centi, znači on ne treba on meni ići gore na 3 dolara na neki novi all time high, on meni da napravi samo na 40 i koliko sada ovdje znači 16 da mi znači napravi 48 49 centi manje od 50 centi samo da mi napravi ja sam tu već na X3 tako da sam svakako stavio unutra nisam se zaustavio ni na ona 2 milijuna komada na Meta Hero tako da sam jučer ušao još malo u Meta Hero Vidite i sami koliki potencijal ovaj projekt pratimo već dugo, u ovaj projekt investiram već dugo, jednostavno sniženje svih sniženja, tehnologija budućnosti svakako. Isto tako kažem, ne mora ići na novi all time high, neka mi u bull runu napravi lijepi x, 3x, 4x, 5, za mene će biti dovoljno, znači to su moja osobna predviđanja, to nije nikakav financijski savjet, međutim, Alex Becker, ne znam ako pratite Alex Beckera, koji je na takvim projektima uzeo, stotine miliona dolara. On ima neku svoju politiku i ja volim tu njegovu politiku. On kaže da uvijek prati Bitcoin chart, i u trenucima kad bitcoin doživi neku veliku eksploziju kakvih je imao kao što vidite ovdje kad bitcoin doživi veliku eksploziju kada kitovi zarade velike novce na bitcoinu kada oni prodaju kad cijene kad krene cijena bitcoina prema dolje da je to najčešće signal kada ti kitovi traže idući projekt na kojem će onda taj profit iz bitcoina opet duplicirati i najčešće ne ide trpanje prvo na takve altove na te neke tamo skrivene diamante nego prvo ljudi idu u malo stabilnije, kvalitetnije projekte uzeti novac, uzeti neki puta, dva puta, tri i onda sa tim kapitalom velikim, e onda ga rasporede u manje projekte. Čovjek je puno puta pogodio, pa sam tako ja sad nekako se vodio to mišlju, ne idem puno u, u rizičnije projekte, više se držim onih recimo stabilnijih, kvalitetnijih, a ovo nešto sitno stavljamo i ovakve, pa eto čisto sam htio reći, uh, Meta Hero i Audius svakako i ne samo njih dva, nego sam stavio i u Phantom, da, da, fantom ljudi, vratio sam se u fantom nedavno, međutim sada sam stavio malo jače, malo više jučer, tako da Fantom je isto 0,24 sniženje svih sniženja. Po pričama kako stvari stoje, Andreas Skronje se vratio u projekt i mislim da će ovaj puta a, kripto zajednica osvijestiti da nije tu više ni do jednog čovjeka, nego da, Fantom je pao ni kriv ni dužan a, ove godine a, kako se cijelo kripto tržište srozalo dolje, Luna se dogodila, Celsius se dogodio, što sve se ovo izdogađalo, jedan vrhunski projekt jednostavno padne zbog dvije stvari, ni krivni dužan. Prva stvar je kult ličnosti. Kult ličnosti je jako opasan u kripto svijetu. Andreas Kronje se maknuo iz projekta, svi živi krenuli prodavati. I druga stvar je, osim kulta ličnosti, pad cijelog tržišta. I ta dva parametra su utjecala da ovaj projekt padne. Ja osobno, ako pratite ovaj kanal, Znate da sam na Fantomu napravio jednu veliku grešku i to dva puta i iz toga sam naučio ja neke povuke i sve ono što sam govorio vama, jednostavno na kraju ja se na, na Fantomu nisam tako postavio. Na ovom ovdje all time high rezultatu i ovom ovdje u dva navrata nisam htio prodati, ovdje sam imao sve skupa oko 30.000 dolara dobiti ne ukupno nego dobiti i nije mi padalo na pamet da prodam moje neke projekcije su tada bile da će on do proljeća ići još tako da ljudi uvijek pokupite vrhnje ja kad sam prodao fantom bio sam tamo na nuli nisam izgubio ništa, ali mogao sam dobiti puno. Tako da sad neke opet početne pozicije na fantomu 0,24 jednostavno kupujem i ovdje prelazim na DCA tehniku Dolar cost average. Svakako pa ćemo vidjeti gdje će nas fantom odvesti. Ovaj puta ne čekam nikakav all-time high. Ovaj puta ću ga čekati na X nekoliko ako se dogodi kad se dogodi da odmah izađemo iz njega. Idemo dalje malo jako zanimljiva stvar mjenjačnica Gemini. Ne znam da li znate za mjenjačnicu Gemini, jedno od najvećih na svijetu. Iza njih stoje braća Vinklevos, ako sam dobro izgovorio. To su ona dva brata iz filma o Facebooku. Njihova ideja bila da se napravi Facebook nakon društvene mreže MySpace, pa je došao Mark Zuckerberg, ukrao njima ideju, bla, bla, bla i tako dalje. Film je tako i snimljen, tako je bilo. Oni su ga poslije dobili u tužbi. Mark je njima platio i odštetu jako puno milijunčića dolara, oni su napravili 2014. godine mjenjačnicu Genmini i postali su jedni od najvećih lidera na tržištu. Međutim, dogodila se situacija da su oni posudili 900 milijuna dolara Genesisu, a Genesis ili kako već, međutim, Genesis je već bio izložen milijardi i sto dolara kad je potonuo fond 3 Arrow Capital. I sad kad se dogodilo što se dogodilo sa FTX-om, jednostavno oni su doslovno izloženi opasno. Ne, ne isplaćuju sada sredstva i sada Gemini ne može doći do svojih 900 milijuna dolara u a, Genesisu i sad je situacija takva da su oformili odvjetnički tim, pregovarački tim, stupili su u kontakte s njima i pokušavaju vratiti svoja sredstva natrag za svoje korisnike, a, pokušavaju spasiti priču, međutim a, puno negative, puno panike, vidjet ćemo kako će ova priča završiti, da li je Gemini idući? To se sad postavlja pitanje, poznata mjenjačnica pogotovo u Americi, znači pričamo o još jednoj američkoj, znači FTX je bio najjači u Americi, e, sada, sada oni bit će interesantno, možda je ovo malo uzdrma tržište, daj Bože da ga uzdrma, ja osobno ovaj, bi volio, i to već govorim već dugo, neka ga uzdrma, neka cijene padnu, neka mediji još šire negativu, mi nećemo otvarati članke od negativi, ali volimo da ih otvara masa i neka, neka prodaju kad se nisu željeli educirati, neka vjeruju medijima, cijene će još vjerojatno onda i padat nakon takvih panika i mi ćemo onda imati priliku da uđemo povoljnije, tako da svakako pratimo situaciju oko Genesisa i oko njih. Poligon, rekao sam prije da sam ušao u poligon, da li sam rekao da sam ušao u poligon? Mislim da nisam u biti, rekao sam vam za Phantom, rekao sam vam, rekao sam vam za fantom, rekao sam vam za, za Meta Hero, ovaj... Međutim, ušao sam ja i u poligon Matic, ne toliko puno, ali sam ušao, pa eto, da se i to zna i rekao sam vam i za Udius. A, a poligon Matic sad dolaze vijesti da je 12 milijuna dolara u poligonu neki kit stavio na Coinbase. I sad početnici padaju u paniku, ajme majko, sad će krenuti prodaja, neko je stavio 12 milijuna, sad će rasprodati, sad će dampat, sad će rušit cijenu i tako dalje. Međutim, to su njihove igre koje nas ne zanimaju. Onaj ko ulaže u poligon matik uh, dugoročno, onaj ko ulaže long term, on vjere u tehnologiju. Za njih je to doslovno kao software, kao da ulažete, nemam pojma, u, u Microsoft 89. godine, tako da poligon svakako kupio sam, kupujem i kupovat ću, tako da ova vijest od 12 milijuna dolara me uopće nije dotaknula, niti uzdrmala. Imam još dosta vijesti za vas, ovaj puta sam se baš, baš sam se lijepo pripremio. E, idemo dalje pogledat kako stojimo, kako stojimo, samo par sekundi ću vam pokazati to kako stojimo sa nagradnom igrom. Skupilo se već 850 eura, znači ovaj iznos raste. Još 24 sata traje nagradna igra, možete participirati svi i svi ćete dobiti 20 eura, kogod sudjeluje. Na linku u opisu ovog videa imate link, napravite account ako još nemate na mjenjačnici kriptomat, kupite bilo koju kriptovalutu u vrijednosti 100 eura, to može biti i stable coin, kupite u vrijednosti 100 eura, dobijete 20 eura bonus i to je to. A netko od svih vas će dobiti nagradu koja se uvećava na način da svaki novi sudionik kad se registrira i kupi, ovdje ide još 10, još 10 eura daje kriptomat ovdje i ovaj fond se povećava, a možete sudjelovati ako ste od prije na mjenjačnici kriptomat preko mog linka, a niste izvršili svoju prvu kupovinu već od 100 eura, pa će sustav i vas prepoznati. Idemo mi dalje, taj dio smo riješili, idemo malo na, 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 na što ćemo, na Bitcoin. Pogledajte ove podatke. U 30 dana, u 30 dana je povučeno 1,8 milijuna bitcoina sa Znači ne 1,8 milijuna dolara, nego 1 milion i 800 tisuća bitcoina. Ljudi masovno kupuju eksterne novčanike, ljudi masovno sklanjaju sredstva sa i ovo je jako lijepo i volim da se ovo događa i neka se događa. Idemo malo na kardano. Što ima vezano za kardano? Želim vam pokazati jedan, jedan jako zanimljiv detalj. Evo ga, došlo je do pogreška, neće da mi ga otvori sada. Uglavnom, ovo je bila, bila dobra jedna slika, nema je uh, smart kontrakt, nikad više smart kontrakta se nije dogodilo na kardanu. Developeri rade danonoćno, doslovno, na kardanu. I sad događa se, pozitivna neka, neka pozitivna vibra, pozitivni valovi. Iako, iako, pazite, mi sad možemo očekivati da će u 12. mjesecu mnogi ljudi, pazite, Cardano ima preko 3,5 3 miliona holdera, mnogi od njih će isto, velika je kriza u svijetu, velika je kriza u Americi, mnogi ljudi će prodavati svoje kriptovalute u 12. mjesecu da bi mogli kupiti hranu na stol, da bi mogli kupiti darove djeci, da bi mogli kupiti bilo što, da plate režije, potrošnja ide u nebo u 12. mjesecu u cijelom svijetu, a kriptovalute nisu išle već dugo vremena jako gore i mnogi ljudi nisu imali, ostvarili te svoje planove koje su imali do kraja ove godine za četvrti kvartal i tako dalje. I ako nemaju tu profit, mnogi od njih će prihvatiti i gubitak i prodati neke kriptovalute da bi mogli platiti neke tekuće obaveze i tekuće troškove. Tako i sa Kardanom ne vjerujem da će on sad eksplodirati u 12. mjesecu sa ovih 30 i par centi, ali long term sve znate, kupujem, veliki sam Cardano lover, tako da neka neka njega. Idemo dalje, makro guru Raul Pal, što on kaže? On kaže da je Bitcoin spreman za eksponencionalni skok. On kaže da je Bitcoin spreman, već sam rekao, ja se nadam da nije i da neće još neko vrijeme, ja se nadam još nekoj panici da nam se krahu još neke velike mjenjačnice, bilo bi dobro da još se dogodi neka ono poremeće ljuti, nije to da smo mi sebični da gledamo samo sebe, nego neka padaju, briga me, neka padaju. Zašto ljudi drže 100% svojih sredstava na Geminiju u Americi. Zašto? Već sam rekao u prijašnjem videu, to je kao da kupite u mjenjačnici 100 eura, za 100 eura kupite dolar i onda kažete na šalteru, neka on stoji kod vas u mjenjačnici, neću ja ga ponijeti sa sobom. Pa ako ste kupili za 20.000 dolara bitcoina, pa povucite taj bitcoin ljudi na svoj novčanik, ne moram stajati na mjenjačnici. Tako da, neka, neka potresa, cijena će biti povoljnija za sve nas druge. Idemo dalje, Bitcoin magazin je to prenio, međutim već su prenili i svi ostali da je 41 tisuća poduzeća u Brazilu na ovaj ili onaj način ušla u Bitcoin, u kriptovalute, kupilo, kupilo, kripto imovinu, tako da ovo je svakako velika, velika stvar. A što se događa na Mehetanu. Karolina Ellison, ljudi, vjerojatno znate ko je Karolina Ellison, ako pratite imalo aferu oko FTX menjašnice, viđana je kako uzima. mislili su ljudi da je pobjegla u Koreju, Kinu, negdje pa da se želi dokopati Dubaja i tako dalje, međutim uslikali su je u coffee shopu kako uzima kavu na Manhattanu i što je zanimljiva priča ovdje, ona se malo spominje u zadnje vrijeme, više se priča o Sam Bankmanu, međutim ona zna jako puno, jako puno i tamo gdje su nju uslikali u tom coffee shopu da uzima kavu, taj coffee shop je udaljen hoda, 4 minute, 4 minute od, od odjela gdje se daju iskazi, gdje se daju iskazi ako ste spremni svjedočiti u Americi, dati svoj iskaz u zamjenu za blažu kaznu, u zamjenu za slobodu, utopiti nekoga drugoga. I sad se povukla rasprava što ona radi tamo? Da li je završila upravo sa iskazom pa išla po kavu ili se tek sprema? Što radi u tom dijelu grada? Što radi u tom dijelu svijeta? Da li je Karolina ta koja će propjevati, koja će utopiti Sam Bankmana? jednostavno da li će žrtovati njega da spase cijelu priču puno je glasina ali svakako jako zanimljivo zapratiti i ovdje se još procurila je priča da je ovaj Shark kako se zove Kevin O'Leary da je skupio grupu investitora i da su spremni pokriti sve manjkove od mjenjačnice FTX spasiti kompaniju, stabilizirati počistiti i krenuti dalje, dalje je ovo istina nije istina, samo su naklapanja tako da vidjet ćemo što će biti oko toga. Što imamo dalje? Povela se jako, jako zanimljiva rasprava se povela na Redditu koja se svake godine povlači. Najčešće se povlači na vrhuncu kad krene neki FOMO, kad cijene eksplodiraju. Međutim, ljudi su ovaj put krenuli u raspravu puno ranije. Kažu, zašto će ljudi, koji sad pljucaju po kriptovalutama, koji pričaju da je to mrtva priča, gotova priča, da od toga nema ništa. Zašto će baš oni biti kupci u prvim redovima kad Bitcoin bude na svom all time high rezultatu, kad Bitcoin probije 50, 60, 70 tisuća dolara? Kakva je to ljudska psihologija? Zašto ljudi sada ne kupuju? Nego fear of missing out kad se dogodi ekspanzija, kad se dogodi ludilo, kad se dogodi euforija, kad se dogodi eksplozija cijene, kad izađu priče tamo da je neki klinac uložio 5000 dolara i kupio kuću roditeljima, zaradio milijone na nekom projektu, onda oni kažu idemo, idemo sada i mi kupovati i tako dalje. Kako oni ne svačaju da ćemo mi tada prodavati? Kužite, i, I nevjerojatno je da sada ljudi ne prepoznaju priliku, možda rijetku priliku u životu. Možda rijetku priliku u životu ka, koju ko zna kad će opet imati da su mnogi projekti ne na Black friday nego na triple Black Friday-u. Jednostavno ljudi to ne prepoznaju, ljudi će kupovati kad krene euforija, tako da svaka njima čast. Idemo dalje, što imamo dalje? Mark Jusko, inače Bitcoin Kit, on kaže da odgovorno tvrdi da će centralne banke diljem svijeta centralne banke diljem svijeta u svojim rezervama uskoro držati bitcoin ali kako će ga držati ako bitcoina nema dovoljno za svih pričali smo već o tome da će preko ko zna koliko miliona novih milijunaša nastati u svijetu. Sada nema Bitcoina dovoljno za svakoga milijunaša, a što će biti u buduće? Ne znamo što će biti u buduće. Vas ću poznat od srca u opisu ovog videa su vam linkovi za ledger, linkovi za sudjelovanje u nagradnoj igri, uzmite 20 eura bonusa i naravno pogledajte još videa da ne bi što propustili, a mi se vidimo uskoro i ako još niste dali like, pa dajte jedan like, ljudi, puno ćete mi pomoći razvoju kanala. Vidimo se.